ime Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine i Odbojkaškog saveza Federacije prenosim vam čestitke dva predsjednika, gospodina Popovića i gospodina Jelčića. Oni zato da mi razlog da nisu mogli da se naći u ovdje i oni u času ukazali meni. Ja vam želim svima da nas budu sreće, a pokažete Odbojkaška umijeća, mislim da možete tu i pokazati danas. I želim vam dakle, puno sreće na ovom drugim. Također, ekipa, želim da pozdravim sudijski odbor koji danas vodi ovaj turnir i da budu konekni i da bude se kako treba. Ovom prilikom treći odbojkaški turnir Tešanj proglašavam otvorenim. Hvala lijepo.